Budite uporni i puni entuzijazma i u sljedećih 50 godina. Budite primjer svima kako se pobjeđuje teškoće i sumorna današnjica. Samo je dio lijepih želja izrečenih na prijemu u salonu grada Rijeke povodom obilježavanja pola stoljeća Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Predsjednik Međunarodnog paraolimpijskog odbora Sir Philip Craven izrazio je divljenje prema ljubavi i toplini Rijeke prema paraolimpijskoj obitelji. Znate, ja kao predsjednik moram osjetiti duh mjesta u koje dolazim, a ovdje u Rijeci taj duh ljubavi prema paraolimpizmu kao organizaciji i sportu vrlo je snažan. Paraolimpijska obitelj je prisutna u svakom dijelu svijeta. To je nešto čime se Sir Craven ponosi. Znate, mi kao Međunarodni paraolimpijski odbor imamo 100 organizacija širom svijeta, a Hrvatska je među njima vrlo važna članica. Ovdje osjećam snažnu vezu paraolimpijske obitelji ovoga grada, kao da je riječ o jednoj obitelji. Poznatu hrvatsku paraolimpijku Milku Milinković upoznao je davne 1968. na natjecanju u Njemačkoj. Ispričao nam je jednu anegdotu iz tog vremena. Ja nemam previše paraolimpijskih medalja, ona ih ima. Upoznao sam je kada je imala otprilike 14 godina u Francuskoj. Igrala je košarku u kolicima. Bila je tako brza, igrala je za tadašnju jugoslavensku reprezentaciju, mušku, a ne žensku. Na kraju te utakmice, dok su svi britanski igrači to gledali, ona je uzela loptu na sredini igrališta i bacila s obje ruke loptu prema košu koja je skliznula u mrežicu. To je bilo čudesno. Na riječi riječkog gradonačelnika objasnila o tome da se u Rijeci velika pažnja posvećuje paraolimpijskom sportu, nadovezao se i predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Za svaki rezultat treba puno rada. Naši sportaši to pokazuju sve više i više, ali jasno, na nama je svima da im omogućimo još bolje uvjete rada kako bi se mogli što više njih baviti sportom, a i da postižu što veće, što bolje rezultate. Pojasnio nam je prvi čovjek paraolimpizma u Hrvatskoj koliko je brojno članstvo te organizacije. Mi imamo evidenciju oko 10.000 članova ukupno u našim klubovima, udrugama i savezima, a aktivno, dakle, u sportu sudjeluje oko 2.500 koji se na raznim natjecanjima susreću, dok ostalo je više rekreativni dio. Ispred gradskog poglavarstva zasvirali su čas paraolimpijaca i poznati zagrebački solisti. Održana je i svečana akademija, a u završnicu obilježavanja pola stoljeća hrvatskog paraolimpizma sjajno se uklopila i humanitarna nogometna utakmica na Kantridi između Brončanih Vatrenih 98. te legendi riječkog sporta. Opet radovi na prometnicama u središtu Rijeke. Nakon Pećina, Mlake i Kantride na red je došla i Fiumara. Zahtjevno za izvođače radova, ali istovremeno nezgodno za sve vozače navikle na odlazak u centar grada automobilima. Tu smo na samom gradilištu, jutro su započeli vrlo opsežni radovi koji su iziskali velike prometne preregulacije u gradu Rijeci. Dakle, riječ je o radovima na asfaltiranju prometnice duž cijelog grada Rijeke. Riječ je o asfaltiranju, radovi će se odvijati nekih 20 dana, dakle nekih do 20. rujna, pod uvjetom da vremenske prilike to dozvole, ako ne, radovi će se malo odužiti. Na drugim dijelovima grada radovi su uspješno završeni, iako su se zbog vremenskih prilika radovi i odužili. Zbog ovih nepovoljnih vremenskih uvjeta radovi bi već bili svi pri kraju, no upravo vremenski uvjeti su bili uzrok zašto se sve to prolongiralo, tako da očekujemo da bi do kraja listopada svi radovi bili na području grada Rijeke, odnosno u centru grada Rijeke završili. Kao i u mnogim ranijim situacijama sa radovima na prometnicama, neće izostati niti nervoza vozača, ogorčenih gužvama u gradu. Mi apeliramo na vozače da prate prometnu signalizaciju, da prate prometne znakove, pogotovo u ovom dijelu. Dakle, ovo je nekako najzahtjevniji posao, riječ je o samom centru grada Rijeke, dakle ulica Fiumara, i morali smo upravo zbog toga preusmjeriti promet sjevernim prometnim trakom, ali evo, prometnom signalizacijom je sve to, smatramo, dobro popraćeno, pa molimo vozače na strpljenje, ali ne samo na vozače, nego i na građane grada Rijeke, jer je došlo do znatnih promjena u javnom gradskom prijevozu, tako da su i neke autobusne postaje pomaknute. Iz Rijeka prometa stiže i praktični savjet svim sudionicima u prometu. Pa savjete, ako mogu da dođu
vozilima javnog gradskog prijevoza, dakle javnim prijevozom. Znamo da će od idućeg tjedna biti još veće gužve jer počinje nova školska godina. Dakle, nek se koristi javni gradski prijevoz ili ako je moguće nek parkiraju svoja vozila izvan samog centra grada Rijeke. Ulicom Ivana Grohovca dvosmjerno se vozi od raskrižja Fiumare i Školjića te na prilaznoj cesti za garažu Autotroleja. Iz ulice Ivana Grohovca u smjeru od istoka prema zapadu grada zabranjeno je skretanje u južni dio ulice Žrtava fašizma, osim za korisnike garaže Stari grad, dostavu i stanare. Na križanju ulice Ivana Grohovca i ulice Školjić iz smjera parkirališta nema skretanja u lijevo. Sve informacije o odvijanju prometa za vrijeme izvođenja radova mogu se dobiti na infotelefon Rijeka prometa 051 352 500 i to od 7 do 15.30 sati radnim danom. Mada smo već debelo ugazili u 21. stoljeće, mada je neoliberalna demokracija već 25 godina temelj društvenih odnosa u nas, politika se u Hrvatskoj i dalje vodi pretežno na obrascima s početkom 20. stoljeća. Rijetke su stranke koje se odlučuju napraviti iskorak, demokratizirati se iznutra, a izvana djelovati kao servis ili katalizator društvenog razvoja. Hrvatska narodna stranka, liberalni demokrati, krenula je putem preobražaja u čemu su danas govorili u Rijeci. Cijela stranka, a tako i najveće stranačke županijske podružnice, djelovat će kroz timove stručnjaka koji bi trebali postati novo žarište stranačkog života. Doista ponosan da u HNS-u imamo kvalitetne stručne ljude i to je ono što ponavljamo već dugi niz godina, da upravo politika treba biti takva da treba imati širinu. Nažalost, pogotovo ono danas to možemo reći, dobar dio stranaka nema širinu i vodi se politika jednog čovjeka i to definitivno ne može donesti dobro, ne može donesti korist građana. Ono što HNS nastoji napraviti i na nacionalnoj razini i što radimo isto tako na regionalnoj i na županijskoj razini je da uključimo sve ljude u svakodnevni rad stranke. Upravo iz toga je proizašla ideja formiranja timova od ljudi koji mogu sa svojom kompetencijom donesti onu vrijednost više, donesti onu razinu usluga koje politika treba pružati građanima. Timove koji se osnivaju ili koji su već ranije osnovani, a dio je članova predstavljen i tijekom susreta s novinarima, čine uglavnom mladi stručnjaci, kompetentni ljudi koji su se već dokazali i bez politike, kako je rečeno. Želja nam je da ovaj tim na neki način bude kreator izrada novih javnih politika. Sami osjećamo da je potrebna jedna transformacija političkih stranaka, da smo jedan model na neki način potrošili, da ulazimo u novu fazu, ali naravno za takvu vrstu transformacije itekako potrebno ulagati u kompetencije i učenje samih ljudi koji će raditi te projekte javne politike. Formiranjem timova mijenja se zapravo i sam ustroj stranaka, u ovom slučaju HNS-a koji upravo na ovom principu radi i novi program stranke. A čini se da HNS-ovci na taj način već unaprijed odgovaraju i nekim novonastalim strankama s jakim liderom na čelu. Stranački modeli sa vođama koji su neprikosnoveni, koji mogu spasiti ne samo stranku nego i čitav svijet i okolicu. Mislim da je nešto što je potpuno preživjela politika. Stranke će morati sebe demokratski transformirati, uključujući što veći broj ljudi, prije svega ljudi koji su sposobni i koji su spremni se baviti politikom, ali i uključiti svoja stručna znanja. I u stvari su timovi ta ideja. Znači da se stvori određena i konkurencija među ljudima, da se stvori konkurencija ideja i projekata kroz te ljude, da se unutar stranke i unutar stranačkih struktura kroz taj tim također pruži šansa ljudima da se i kroz stranačke strukture potom uključe u neke procese izbora, u procese vođenja, liderstva. Znači da se stvori jedna puno šira baza nego što je to inače usko stranačka baza, jer kao što znate, obično je to i najveća primjedba. Ne, stranke su, nažalost, postale taoci jednog vrlo uskog kruga ljudi koji odlučuju o svemu
I to je jedan od razloga zbog kojih se ljudi vrlo teško ili sve teže uključuju u aktivnosti koje se zovu politika. HNS je u fazi donošenja novoga programa, manifesta stranke u čiju su izradu uključeni svi do sada oformljeni timovi, a novi program donijet će sa sobom i novi ustroj stranke, barem se tako nadaju. Ja bih rekla da je možda Hrvatska narodna stranka prva stranka koja je u stvari otvorila jedan politički kampus u Hrvatskoj, koji će imati više terenskih i nacionalnih i terenskih timova koji će međusobno komunicirati, koordinirati, nuditi nove ideje, programe i projekte, a istovremeno doprinositi demokratizaciji stranačke infrastrukture unutar same stranke. Mislim da je to jedna velika promjena u načinu vođenja i uopće funkcioniranja jedne stranke. Znači, više neće biti vođa i izvršitelji, ili ne bi smjelo tako biti, nego će biti kreatori i oni koji će izvršavati u njihovo ime, a to su onda lideri koje stranka bira. Po sličnom principu funkcionira i nedavno osnovani ORAH, za kojega u HNS-u međutim ne drže da je velika prijetnja opciji lijevoga centra. Skloni su iskorak ORAH-a izjednačiti sa svojedobnim skokom laburista. Gospođa Holly je bila jedna od liderica SDP-a. Onda naravno ona sa puno manje odgovornosti može biti kritična prema sadašnjoj situaciji, a u stvari nastupa sa iste ideološke pozicije lijevog centra i ne čudi nas apsolutno što je u ovom trenutku privukla određeni dio birača lijevog centra i što evo, i u ovom trenutku odnosi određenu prevagu, iako mislim da cijela ta situacija neće biti, nije dugoročna, da ona mora pokazati i onu konkretniju stranu, a to znači i ljude koji su u toj stranci, a i projekte i programe koji su sasvim konkretni, koji mogu doprinijeti da se Hrvatska izvuče iz krize, što do sada, nažalost, nije vidljivo. Ali dobro, pustimo da to u nekoj budućnosti budemo svjedoci da li će biti ponuđeno ili neće. Bilo kako bilo, stvaranje stranke bez lidera koji odlučuje o svakom pitanju, hrabar je potez, osobito u patrijarhalnoj zemlji, zemlji u kojoj se žensko još uvijek mora ustati kad u kuću uniđe muškarac. Sada već daleke 1969. godine, prvi bibliobus krenuo je u obilazak riječkih naselja, vrtića, staračkih domova i poduzeća kako bi svima knjiga bila na dohvat ruke. 1990. godine u funkciju je uspostavljeno tada novo vozilo kojeg je danas, 23 godine kasnije, uhvatio zub vremena. Dotrajalost, česti kvarovi, hrđa i neadekvatne dimenzije ovoj putujućoj knjižnici svakim danom predstavljaju sve veći problem. Gradska knjižnica Rijeka stoga je osmislila kampanju Pogurajmo bibliobus za prikupljanje sredstava za novi gradski bibliobus. Od ponedjeljka 8. rujna do 10. rujna od 10 do 13 i od 16 do 19 sati na Korzu Gradska knjižnica Rijeka imat će štand ispred Narodne čitaonice na kojem ćemo pokrenuti akciju Pogurajmo bibliobus, koji je cilj skupiti potrebna sredstva za novo vozilo gradskog bibliobusa. Cilj ove akcije vrlo je jasan. Cilj akcije je kako podići svijest građana o važnosti te usluge, tako i dakle konkretno i od građana, ali i od tvrtki koje sve pozivamo dakle da nam se odazovu i da prođu oko našeg štanda, prikupiti potrebna sredstva za bibliobus. Ukupna cijena projekta je oko 700.000 kuna, od toga 30% sredstava smo osigurali iz vlastitih sredstava i tražimo evo suradnju zajednice da održimo kontinuitet ove usluge. Građanima smo pripremili čitav niz zabavnih aktivnosti. Moći će vidjeti i dječje radove na temu bibliobusa. Ova knjižnica na Kotačima ima 17 stajališta, obilazi ujedno i 4 vrtića, 2 poduzeća i 1 dom umirovljenika. Svima njima je želja da ne dođe do diskonuiteta bibliobusa. Članovi bibliobusa došli su do vrlo zanimljivog izračuna vezanog za ovu akciju.
Kad bi svaki građanin Rijeke dao samo 4 kune, naš cilj bi bio ostvaren. Dakle, svi oni koji doniraju moći će zaigrati nagradnu igru u kojoj mogu dobiti vrijedne knjige, poklon izdavača naših suradnika. Cijelu kampanju vizualno su osmislili mladi riječki kreativci, a u 3 dana koliko će biti postavljen štand ove akcije, čeka nas mnogo zanimljivih kreativnih sadržaja. Neka vam 8. rujna, inače Dan pismenosti, prođe u što boljem okruženju, a ova akcija svakako je jedna takvog tipa. Četvrtu godinu zaredom udruga Vokal Studio Maraton organizira radionice Vokal Maratona, točnije a cappella susrete. Voditelj, jedan od mentora manifestacije, pojasnio nam je što se to skriva u ovim glazbenim radionicama. Dakle, Vokal Maraton već 4. godinu udruga Maraton iz Rijeke zajedno sa svojim stručnjacima, kreativcima i mentorima provodi. Imali smo 1. godine internacionalne susrete, iz cijele Europe su nam došli 10 glazbenih sastava, to su sve mali višeglasni sastavi. Po tom smo projektu Pioniri u Hrvatskoj. Taj se koncert i dan danas vrti na HTV-u. Kasnije smo svi godine radili također u Rijeci na Gradini ili u Hrvatskom kulturnom domu različite susrete ili zborova, pa čak i solista, izvođača. Od mentora mogu nabrojati one neke koje su nas pratili najveći broj godina. Na prvom mjestu Tomaš Kozlevčar. On je pjevač bivšeg sastava New Swing Quartet i dugogodišnji umjetnički voditelj Perpetuma Jazzila, za kojeg smo svi čuli i gledali ih. On je bio u žiriju, zatim tu je bio Kornelije Kovač, Igor Savin, a jednu godinu nas je posjetio 2012. Diego Caravano. Kako nam je kazao, ove radionice žele promicati a cappella pjevanje i prezentirati ga ljudima kao pjevanje koje je sve samo nedosadno. Ljudi često misle da je to dosadna stvar, a mi pokazujemo da nije. I sad u najnovije vrijeme Perpetuum Jazzile je super perjanica tog stila, gdje imaš praktično na usnama proizveden bubanj, to se zove beatbox, jedan čovjek svira bas, pum, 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 drugi glume gitare i onda neko pjeva melodiju. To je čovjeku zapravo bliže nego klasično zborsko pjevanje. Ove godine odlučili su se posvetiti isključivo radionicama, a show pustiti sa strane. Ovogodišnji Vokal Maraton ima i jednu gorsko-kotarsku suradnju. Upoznali smo divne ljude iz zbora Gimpel iz Gorskog Kotara, Ravna Gora, i uspostavili neku suradnju. Prvo su oni došli nama prošle godine na maraton, a onda smo mi odlučili otići njima u goste jedan dan i raditi sa gorsko-kotarskim zborovima. Naravno, dobrodošli su i ostali, ali nekakav fundus nam je u njima. Ujutro od 10 do 6 na večer okrugli stol za voditelje i aranžere, a popodne onda cijelo popodne radimo radionicu gdje ćemo raditi sa zborovima i na kraju krajeva to sve audio i video snimiti. To je Ravna Gora 6. to je sutra. A 7. Rijeka. Ovdje iza nas Hrvatska čitaonica na Trsatu. Inače, mi smo stalno na Trsatu, nama je tu sve i sjedište od maratona. I planiramo puno ljudi skupiti, doći će nam putokazi. Sad su aktualni, obnovili smo ih. Dio Kaplana, Komorni zbor Val, neki voditelj ugledni zborova i aranžeri. Stoga, ako ste glazbeno nadareni, a nemate gdje to pokazati, ova radionica je kao stvorena za vas da naučite nešto novo od ekipe ovih glazbenih stručnjaka. Brigada je osnovana u to tada vrlo neizvjesno i napeto vrijeme kada su u najvećem istarskom gradu bile skoncentrirane velike snage tadašnje JNA i bila dovoljna samo iskra da bukne veliki sukob dviju vojski, jedne u nestajanju i druge u nastajanju, a koji bi zasigurno imao veliki broj civilnih žrtava u gradu. No razaranje ipak izbjegnuto, JNA se povukla, a 119. brigada vrlo brzo je preuzela položaj na Ličkom ratištu. Tijekom rata poginulo je 7 pripadnika brigade, a 70 je ranjeno. Ratnog puta danas su se na prijemu u županiji prisjetili bivši zapovjednici postrojbe i drugi pripadnici koji će 7. rujna proslaviti 23. godišnjicu osnutka postrojbe. U nedjelju će biti prije svega ujutro paljenje svijeća na grobima poginulih hrvatskih branitelja, znači pripadnika 119. brigade. Zatim u 10.30 sati na gradskom groblju, Montegiro je polaganje vijenaca.
U 11 sati je polaganje vijenaca na spomeniku poginulim hrvatskim braniteljima u parku Franje Josipa i poslije toga, znači oko 11:30-12 sati je zajedničko druženje u klubu 119. brigade Bartolomeo de Vitrei, znači preko puta rodilišta starog. Istarski župan posebno je ponosan na činjenicu da ova istarska brigada za sobom ne vuče nikakve tamne mrlje, te da je njezin ratni put potpuno čist. Činjenica je danas nakon 23 godine kada analiziramo cijeli, u stvari borbeni put djelovanja 119. naše brigade, da možemo konstatirati kako iza te brigade, iza tog vojnog puta nema mrlja. Zato često kolokvijalno znamo ju i zvati brigada bez mrlja, odnosno ja bih rekao bez repova, bez rasprava, jer su išli u cijelu tu priču srčano, iskreno, što treba biti pouka danas i mnogima u ovoj jednoj drugoj, ja bih rekao ekonomski težoj situaciji, ali definitivno slobodnoj Hrvatskoj. To da 119. brigada ima svoj dio zasluge da živimo u slobodnoj Hrvatskoj, a od prošle godine i u Ujedinjenoj Europi, istaknuo je na današnjem prijemu u ime grada Pule dogradonačelnik Fabrizio Radin. Luka upravo završava preddiplomski studij na Pomorskom fakultetu u Rijeci, smjer nautika i tehnologija pomorskog prometa, uz prosjek ocjena 4,9. A je li ga iznenadila rektorova nagrada, reći će. Moram priznati, sam bio iznenađen, ali evo, drago mi je da je došla nagrada koja je priznanje mom velikom trudu koju sam uložio kroz svoje školovanje. Tako da evo, mislim da nisam se nadao, ali potajno, onako možda malo. Luka je uz rektorovu nagradu dobio i priliku koju mu je omogućio Pomorski fakultet u Rijeci da predstavi svoj projekt i stručni rad izobrazba pomoraca na međunarodnoj konferenciji pomorskih fakulteta u svijetu koja će se u listopadu održati u Australiji. Tema projekta je student pomorstva danas i što ga čeka sutra. U tome pišem kako se kroz fakultet i kroz srednju školu sve više i više studenti i učenici specijaliziraju za određenu vrstu brodova. I taj svoj projekt ću prezentirati u Australiji od 20. do 30. 10. od 27. do 30. 10. ispričavam se. I to je se odvijao u Launcestonu u Tasmaniji. Uz čestitku i pohvale načelnica općine Fažana Ada Damjanac uručila je Luki prigodan poklon, pisači set i publikaciju Fažanski libar. Prvenstveno jako sam zadovoljna, iz kojeg razloga, jer time dokazujemo, evo Luka dokazuje da se imamo čime pohvaliti, podičiti, a to su naši mladi, pametni, oni radišni, vrijedni, marljivi studenti koji dostojno prezentiraju općinu Fažana, pa ne bih rekla samo širom Lijepe naše, nego i širom svijeta, a evo to i pokazuje Luka sa ovim projektom kojeg sad prezentira u Australiji, dakle prezentira prvenstveno sebe, svoju obitelj, ali prezentira svoju općinu i svoju državu, što je u konačnici najljepša stvar. Luka je do sad imao državnu stipendiju, a općina Fažana sufinancirala mu je prijevoz, odnosno autobusnu kartu, no spremna ga je i stipendirati ukoliko ne ostvari državnu ili županijsku stipendiju. Nakon preddiplomskog, Luka planira nastaviti na Pomorskom fakultetu u Rijeci diplomski studij smjer nautika, a o svojim planovima nakon završetka studija kaže. Planiram i evo, želja mi je otići na brodove koji prevoze ukapljeni plin, baš isto imam sad završni rad na tu temu. Tako evo, to me užasno privlači, moram priznati i danas da će se naći na tom brodu, da će sve biti dobro. Inače, valja spomenuti da je Luka Simić bio i učenik generacije u Pomorskoj školi u Bakru, pa je tako s istim uspjehom nastavio i studiranje. Ovaj će maraton, odnosno njegovi sudionici, na svom putu od Portoroža do Livada proći kroz nekoliko vinskih podruma, istaknutih istarskih vinara i niz okrepnih stanica na kojima će maratonci osim vina moći degustirati i ostale istarske tradicionalne proizvode, poput naravno pršuta. Cilj vinskog maratona, ujedno i prvog takvog organiziranog na području Istre, jest, istaknula Emanuela Hrvatini, županijskog odjela za turizam, da on bude pilot projekt za buduće maratone koji će se organizirati na Parencani i na kojima se u budućnosti očekuje više tisuća sudionika. Ove godine smo napravili taj pokus od 300 maratonaca, ali jako je puno bilo interesa, tako da eto, možda smo i mi pogriješili u brojci kada smo kandidirali projekt.
bio je jako, jako brzo ispunjeno i ove godine nema ni kotizacije, ni ničega, dakle ljudi će dobiti i majice i poklone, dobiti će ručak, doći druge godine kad budemo to sami trebali organizirati i stati na svoje noge, će se naravno plaćati kotizacije. Sam maraton podrazumijeva 4 kategorije i to ultramaraton u dužini od 68 km koji starta u Portorožu, potom maraton dug 42 km sa startom u Bujama, polumaraton od 20 km koji kreće u Grožnjanu, odakle startaju i štafete, a natječu se atletičari profesionalni, rekreativci totalni, ljudi koji nikad nisu trčali i ljudi koji za sobom imaju 100 maratona. Znači, vrlo raznolika populacija od rekreativaca do pravih čistokrvnih sportaša. Zato razlog tome je zbog toga što je to utrka koja u sebi nosi spoj atletike i zabave. Zabava pak podrazumijeva osim već spomenute enogastro ponude i maskenbal. Naime, ukoliko to žele, natjecatelji se mogu i maskirati, a zadana tema referira se upravo na enogastro ponudu. U cijelu su priču uključeni i vinari udruženi u Vinistru, čiji je predstavnik Ivica Matošević napomenuo kako ovakve utrke u poznatim europskim vinskim regijama nisu neobičajene. Moguće je i trčati i kušati vina, naravno to onda više nije ona natjecateljska kategorija, ali i smisao ove naše trke Wine Runa po Parenzani je zapravo promocija našega teritorija. Mislim da je strašno važno da i mi pokažemo da slijedimo moderne trendove. Mislim da je maraton i trčanje trend koji je strašno usponu u svijetu, a na ovaj način mislim da ćemo privući još jedan dio publike prema našim vinima i podsjetiti da smo mi ipak vinska regija. Vinski maraton inače samo je jedna od aktivnosti koje se održavaju u sklopu projekta Parenzana Magic vrijednog 510.000 €, a kojeg se u budućnosti planira kandidirati na strukturne fondove Europske unije. Dodajmo za kraj kako maraton u nedjelju kreće u 7 sati u Portorožu, dok se dolazak prvih natjecatelja u Livadama očekuje u 12 sati. A evo nekoliko riječi i o vremenu. Danas nam je osvanuo prekrasan, sunčan i pravi ljetni dan koji je Riječane ugrijao na 24 stupnja koliko je bilo u 15 sati. Otprilike slične vrijednosti zabilježene su i u ostalim dijelovima regije. U Opatiji 25, na Rabu 27, isto toliko Celzijevaca i u Malinskoj. Bura je ohladila more pa se te vrijednosti kreću na sjevernom Jadranu od 20 do 22 stupnja. Stižu nam optimistične najave za vikend koji će također biti u znaku sunčanog i toplog vremena, uz temperature do čak 30 stupnjeva ponegdje. Moguća je i umjerena do jaka bura. Takvo sunčano i toplo vrijeme zadržat će se i do utorka. Uživajte u tim danima jer već od srijede vraća nam se kiša.